Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski Zaljubljenik. Moje ime je Dušan i kao što ste zaključili po naslovu snimka, danas ću vam prezentovati najnovije vesti kada govorimo naravno o prethodnoj fudbalskoj sedmici. Najprije ću se osvrnuti na novosti vezane za domaći fudbal, potom ćemo preći na vesti iz međunarodnog fudbala, nakon toga sledi pregled rezultata i posljednja rubrika svakako jeste pregled igara reprezentativaca Srbije koji ne nastupaju u ligama petice. Ukoliko vam sve to zvuči interesantno i želite da nakon gledanja ovog snimka budete informisaniji, svakako ostanite sa mnom i nakon intra. Bivši golman Partizana Vladimir Stojković nastavio je i u Saudijskoj Arabiji sa sjajnim odbranama. Klub za koji brani Al Fejha je postala prvi klub u istoriji tamošnje pro lige bez primljenog gola kod kuće na 9 utakmica tokom jednog šampionata. Za 46 sezona koliko se profesionalno igra fudbal u tom delu sveta, još se nije desilo da neko ostvari takav učinak, a za to je svakako zaslužan bivši kapiten Partizana Vladimir Stojković i trener ekipe Vuk Rašović. Golman sa najviše nastupa za reprezentaciju Srbije je pred svojim navijačima matiran samo 3 puta, a kada se obračunaju sve utakmice, bivši golman Partizana je 10 puta ostao nesavladan. Stojković je i 2 puta dobio nagradu za golmana meseca u avgustu i januaru, koje zvaničnici pro lige redovno dodeljuju. Srpski fudbaler Aleksandar Mitrović pruža sjajne partije u Fulamu, pa je povodom toga izabran za igrača meseca februara u Championshipu od strane navijača. Mitrović je nedavno oborio rekord u broju postignutih golova u drugom rangu engleskog fudbala. Ove sezone je put do mreže pronašao u 35 navrata na utakmici manje. Nekadašnji fudbaler Crvene zvezde Slobodan Škrbić preminuo je u 77. godini života. U periodu dugom skoro deceniju branio je boje crveno-belih od 1961. do 1970. godine. Tokom tog vremena odigrao je 191 meč uz 12 golova. Osvojio je 3 titule prvaka Jugoslavije 1964., 68. i 70. godine. Ima i trofej Srednjoevropskog kupa iz 1968. Za Zvezdu je debitovao 5. novembra 1961. godine, a zabeležio je 4 nastupa za Jugoslaviju, dok je karijeru završio 1971. godine u francuskom Lilu. Nakon ispadanja baze legenda iz Evrope, Švajcarci i Belgijanci više ne mogu da prestignu Srbiju na rang listi UEFA. Ovo znači da će Superliga od 2023. godine imati 2 predstavnika u Ligi šampiona, jer će zadržati 11. mjesto na rang listi UEFA. Prvak bi trebalo da automatski obezbedi plasman u grupnu fazu, a drugi na tabeli će pokušati da stigne do elite kroz kvalifikacije. Pobednik Kupa Srbije bi trebalo da dobije mjesto u play-offu za Ligu Evrope, odnosno da u slučaju eliminacije iz ovog takmičenja automatski dobije mjesto u grupnoj fazi Lige konferencija. Crvena zvezda i Partizan su ovogodišnju Evrosezonu okončali u osmini finala Lige Evrope i Lige konferencija. I to je najuspešnija sezona u klupskom fudbalu od raspada Jugoslavije. Crvena zvezda u Ligi Evrope ukupno zaradila 10.234.522 evra. Na osnovu koeficijenta u prethodnih 10 godina prihodovala je 1.700.000 evra, a u Ligi Evrope dobila 3,63 miliona evra za grupnu fazu. 3 pobjede su donale po 630.000 evra, a prvo mesto grupe 1.100.000 evra. Osmina finala donela je 1,2 miliona evra. Partizan je sa druge strane inkasirao 7.154.314 evra. Crno-belima je grupna faza donela 2,94 miliona evra, pobjeda je vredna pola miliona evra, remi 166.000 evra. Šesnaestina finala donela je 300.000 evra, a osmina duplo više. Nikola Milenković ulazi u posljednju godinu ugovora sa Fiorentinom. Popularni Bleki ima ugovor s ljubičastima do leta 2023. godine, a kako tvrdi Gazeta dello Sport, moći će da napusti klub iz Firence za samo 15 miliona evra. Navodno Simone Inzaghi je već bacio udicu i spreman je da dovede reprezentativca Srbije u Inter. Milenković je član Fiorentine od leta 2017. godine kada je stigao iz Beogradskog Partizana za 5 miliona evra. Standardni je član Orlova, a za nacionalni tim do sada zabeležio 32 meča i postigao 3 gola. Fudbaler Crvene zvezde Cristiano Piccini požalio se na bolove u zadnjoj loži na meču protiv Rangersa. Dejan Stanković otkrio je u kakvom je stanju Italijan. Bivši fudbaler Intera je izjavio da povrata nije toliko ozbiljna kao što je izgledalo, bar po posljednjim analizama magnetne rezonance, te da nema kidanja mišića. Roman Birki, golman Borusije iz Dortmund, Promenit će klub na kraj sezone i pojačat će St. Louis City. Ovaj čuvan mreža će tako otići u MLS ligu, što je obelodanjeno u sredu, a potpisan je ugovor do 2025. Prema brojnim izveštajima u Italiji, Paolo Dybala će na kraju sezone napustiti Juventus jer mu ugovor na stadionu Allianz neće biti obnovljen. Njegov agent Jorge Antun jutro se sastao sa direktorima Juventusa, ali nije uspeo da postigne dogovor tokom njihovog dvočasovnog sastanka. Juventus i Dybala su se najpre dogovorili oko ugovora od 11 miliona evra godišnje krajem 2021. ali su bianconeri povukli svoju ponudu. Dali su novi predlog u opseku od 6 do 7 miliona evra po sezoni plus dodaci, što Argentincu nije bilo dovoljno. U petak su obavljeni žrebovi što se tiče Lige šampiona, Lige Evrope i Lige konferencija i na ekranu možete vidjeti sve parove četvrtfinala. Naravno, odradio sam predviđanje za Ligu šampiona, za Ligu Evrope i Ligu konferencija. Moći ćete da gledate za koji dan, a inače, eto, interesantno je da se fudbaler Crvene zvezde Gjelor Kanga našao u idealnoj 11-torci. U Engleskoj nije bilo potpuno kola zbog FA Kupa, rezultati toga takmičenja će biti malo kasnije pomenuti. U svakom slučaju, Crystal Palace i Manchester City su podelili bodove. Tottenham je savladao Brightonu u zaostalom meču 16. kola, a Arsenal je izgubio od Liverpoola u 27. kolu. Isti dan se igrala ta utakmica. U 20. Everton je savladao Newcastle minimalnim rezultatom, dok je Wolverhampton poražen na domaćem terenu nakon preokreta od Leeds Uniteda. Arsenal je uspeo da triumfuje na Villa Parku minimalnim rezultatom, dok je Leicester bio uspešniji od Brentforda, a Tottenham je pobedio West Ham u gradskom derbiju. Što se tiče FA Kupa, u polufinale su se plasirali Chelsea, Crystal Palace, Manchester City i Liverpool, a za Crystal Palace je u pobedi ubedljivoj od 4:0 nad Evertonom Luka Milivojević odigrao 19 minuta. Što se tiče Lige 1, Saint-Étienne i Troja su podelili bodove, a Lens je savladao Clermont, Lil je bio uspešniji na gostovanju Nantu, dok je Paris Saint-Germain deklasiran u derbiju kola protiv Monaka rezultatom 3:0. Rennes je također bio izuzetno ubedljiv protiv ekipe Metza, a Lorient je sa Strasburom odigrao meč bez golova. Montpellier je bez obzira na dva igrača manje uspeo da savlada Bordeaux, najviše zahvaljujući svom čuvanu mreže koji je dobio 10-ku, a Mihajlo Ristić je u redovima gostujuće ekipe isključen u 51. minutu. Anđej minimalnim rezultatom bio bolji od Bresta, a Reims i Lyon su podelili bodove bez golova, Predrag Rajković dve odbrane na svom kontu. Na kraju u vrlo važnoj utakmici u borbi za vodeće pozicije francuskog šampionata Marseille je savladao Nicu rezultatom 2:1. Što se tiče Italije, najpre u 29. kolu meč se odigrao ponedjeljak. Lazio je bio bolji od Venecije minimalnim rezultatom, a Sergej Milinković-Savić je odigrao svih 90 minuta. Potom Sassuolo je u prvom meču 30. kola savladao Špeciju i to jako ubedljivo, a Genova je bila bolja od Torina, Nikola Maksimović svih 90 minuta, dok je isto to učinio Saša Lukić, do duše u suprotnom Taboru. Napoli se mučio protiv Udineze, ali na kraju došao do vrlo važnih bodova, a Inter ponovo nije triumfovao, ovaj put se isprečila Fiorentina, u čijem dresu je Nikola Milenković odigrao 89 minuta. Cagliari je poražen na domaćem terenu od Milana, dok je Sampdorija bila bolja od Venecije. Juventus je nastavio sa dobrim partijama u ligi, te je nakon ispadanja od Villareala savladao Salernitanu, Dušan Vlahović gol i asistencije za 89 minuta, dok je Ivan Radovanović proveo na terenu 78. Verona i Empoli su podelili bodove, dok je u derbiju Rima Roma slavila nad Lazijom i to u stilu ubedljivo rezultatom 3:0. Sergej Milinković-Savić je u dresu poražene ekipe odigrao svih 90 minuta. Za kraj kola, Bolonja je izgubila na domaćem terenu od ipak realno gledanog favorita, odnosno tima Atalante. Bundesliga, najpre prvi meč kola, izuzetno neprijatna scena kada je pomoćni arbitar pogođen limenkom piva u glavu, zbog čega je utakmica između Bohuma i Borusije iz Mönchengladbacha prekinuta. Što se tiče ostalih utakmica, Stuttgart u spektakularnom okršaju je savladao Augsburga nakon preokreta, Mainz je bio ubedljiv protiv Arminije iz Bielefelda, baš kao i Hertha protiv Hoffenheima, Greuther Fürth je podelio bodove sa Freiburgom, kao i u ostalom ekipa je Leipziga i Frankfurta, a u dresu Eintrachta Filip Kostić je odigrao svih 90 minuta, dok je 120 minuta proveo na terenu u meču sa Real Betisom u Ligi Evrope. Bayern je savladao Union iz Berlina veoma ubedljivo, dok je Leverkusen slavio na gostovanju u Wolfsburgu, a Dortmund i Köln su podelili poene. Posljednja liga, naravno La Liga, gdje je najprije u 28. kolu Majorka izgubila od Reala sa 0:3 na domaćem terenu. U remiju Hetafe i Bilbao Stefan Mitrović je odigrao svih 90 minuta. U triumfu Granade nad Alavesom Njegoš Petrović je na terenu proveo 84 minuta. Elche je poražen od Valencije minimalnim rezultatom, a Uroš Račić 18 minuta je dobio za igru. Osasuna je savladala Levante sa 3:1, dok je strelac za domaće bio Darko Bršanac i odigrao je 77 minuta. Rayo Vallecano 0, Atletico Madrid 1, minimalna pobjeda ekipe Diego Simeonea koja je imala i igrača manje. Espanyol je savladao Majorku identičnim rezultatom, dok bez golova je se završio okršaj između Celte i Betisa, a još jedan tim koji je igrao u Evropu i koji je malo čas napomenuo deklasirao Juventus, ovog puta je poražen u svom šampionatu. Cadiz 1-0 Villarreal. U remiju bez golova Sevilla i Real Sociedada, Marko Dmitrović je konačno stao na gol domaćih i zabeležio 3 odbrane, dok je Nemanja Gudelj odigrao svih 90 minuta, prethodno odigravši inače 111 u porazu Sevilla i ispadanju od West Hama u osmini finala Lige Evrope. Za kraj kola poslastice El Clasico, šta da kažem, imali ste priliku da pratite ga na streamu. Real Madrid je izgubio rezultatom 0:4. Posljednja rubrika, učinak reprezentativaca Srbije van Liga petice. Marko Ilić svih 90 minuta i jedna odbrana u porazu Kortrajka od Standarda. Uroš Spajić 81 minut u pobedi Kasimpaše nad Malatijom. Miloš Veljković u triumfu Verdena nad Darmštatom također ceo meč, njegova ekipa nije primila gol baš kao ni Kasimpaša. Filip Mladenović je odigrao 90 minuta u pobedi Legije nad Termalikom. Dušan Tadić sa druge strane u porazu Ajaksa od Benfike svih 90 minuta, dok je bio strelac gola za Kopljanike i proglašen igračom utakmice u triumfu nad Feyenoordom 3:2. Marko Grujić 79 minuta najpre u Ligi Evrope u remiju Liona i Porta, dok je odigrao 19 u pobedi Zmajeva nad Boavištom u gostima. Andrija Živković sa druge strane nije igrao protiv Genta jer je bio suspendovan, a u derbiju kola Ajak je izgubio od Pauka, a Živković je odigrao svih 90 minuta u redovima gostujuće ekipe. Aleksandar Mitrović također čitav meč u porazu Fulama od West Bromwich Albiona na minimalnim rezultatom. Tim Đorđe Despotovića je ubedljivo poražen od Zenita, a on je za Arsenal iz Tula odigrao svih 90 minuta, a Veljko Birmančević je protiv Jur Gordena u triumfu Malmea minimalnim rezultatom u kupu Švedske na terenu proveo čitav meč. To je bilo sve što sam pripremio za ovaj video, nadam se da mi se dopao i da se sada, kao što sam već rekao, informisaniji. Ukoliko je tako, svakako ostavite like i pretplatite se na moj kanal. Hvala vam na gledanju, mi se vidimo u narednom snimku vrlo uskoro, to će verovatno biti predviđanje za Ligu Evrope, a potom ćemo se osvrnuti na utakmicu reprezentacije Srbije protiv Mađarske, a do tada pozdrav!